dogovori su napravljeni, kako je već kazano, u jednom krajnje fleksibilnom odnosu i predstavnika, uvjetno je nazvane osmorke i onog što predstavlja HNS sa strankama HDZ, sa strankama HNS-a i ovo što radi SNSD sa partnerima iz Republike Srpske. Sporazum kao takav, mislim da je otprilike pravljen po sličnom konceptu kakva smo mi dogovarali za federaciju, s tim da smo ovdje primarno se oslonili na razinu Bosne i Hercegovine. Razgovore koji smo vodili dalje nastavit ćemo ih vezano za resore, tako da mi mislimo da idući tjedan sigurno predsjedništvo treba sad zakazati izvanrednu sjednicu da imenuje mandatara jer su sve provjere završene. Idemo sa popunom vijeća ministara i glavni i ključni cilj koji smo obećali prijateljima iz Europske unije, da ćemo za kandidatski status napraviti iskorak. Iskorak pravimo i sad je ključno pitanje. Jedna od elemenata u sporazumu, dobit ćete ga javni dokument, stoji da ćemo istom dinamikom kao ko proračun rat na svim drugim pitanjima koji se tiču razine vijeća ministara kad su pitanje ustavne nadležnosti. Tako da sam uvjeren da danas unosimo jednu potpuno novu dimenziju u naš rad i ja bih i vas zamolio sve da date na neki način jednu potporu ovakvim promišljanjima, jer znam da ima tu različitih kalkulacija, različitih promišljanja ovog partnerstva koje pravimo. Nakon dugo vremena mi smo napravili partnerstvo i stavili ga na papir. Do sada to bilo iznenađene koalicije u kojima se i u vijeću ministara nisu mogli donositi odluke, jer uvijek neko bio protiv. U Domu naroda, u Zadarskom domu, od dnevnog reda do dnevnog reda ili od točke sjednice se formirala ta parlamentarna većina. Ja sam uvjeren da ova parlamentarna većina će biti dovoljno snažna kako kroz vijeće ministara koje će, siguran sam, dominantno jednoglasno donositi odluke, će se prije dogovarati partneri oko svih pitanja, a jednako tako to će pratiti zakonodavnu vlast. Ako to bude tako, onda nema nijednog razloga da ne vjerujemo da i s partnerima izvana otvaramo sebi put i kad su u pitanju financijske razne transakcije koje mogu ići kad je u pitanju Evropska unija i ovaj sami kandidatski status. Tako da mi se čini da u idealno vrijeme dok se donosi odluka o kandidatskom statusu, a evidentno će biti donešena, mi potpisujemo ovaj sporazum nakon sporazuma oko federacije. I sad nama u federaciji ostane veliki posao da ubrzano isto tako dogovorimo da dođemo do vlade federacije.